Prvo bi te zahvalio što si došla kod nas u emisiju. Hvala tebi. CD smo uspjeli dati. Dođe nam poslije Splita, nadam se da ćemo se opet vidjeti. I naravno, da ćeš polučiti uspjeh. Da, da. Jakim, držimo ti palče, ipak predstavljaš zapadni dio Hrvatske dolje. Na jugu, na preljepe zemlje. I ovoga, donesi neki pehar, donesi nešto novaca. A, novaca uvijek. Novaca uvijek. Mislim, to... Dobro. I mi sad, ja predlažem poštovani... Nećeš me pitati za planove, ništa. Za planove u budućnosti? Da. Pa šta bi sad ti čekaj, Splitski festival? Čekaj, ja ti kažem poslije Splitskog festivala da dođeš kod nas opet. Ne, ne, ali planovi su tu ja sam čula da ti voliš raditi duete sa plavim curama. Pa sam eto, pa mislim da bi ja i ti mogli jedan duet. O, ne, čekaj malo, duete s plavim curama, otkud ta ideja? Evo, odmah mi puca sve mikrofon i to. Ja sam to čula. Samo mi reci, je to istina. Da ja volim raditi duete s plavim curama? Mm-hmm. Pa recimo, recimo da se tako nešto dogodilo, ne? I dogodilo se? Da, da. Dalja, baš ja sam čula za to i kuž. Ali nisi čula pjesmu? Nisam čula pjesmu. E, viš? Kako se ono zove pjesma? Ne znam, ja, kako bi ja mogu znat? Zove se Ti i ja ispod palme. Da sad to što ti izvlačiš. Super. Čekaj, pa nisam sad ja sad izvukao. Dobro, i šta me još hoćeš pitat? Ništa, to je bilo, samo sam to htjela da znaš da mi imaš na umu. Dobro, znači da bi ti i ja mogli napraviti jedan duet. Da, naravno. Oprosti, mi smo pitali glavnu stvar, ko ti radi pjesme, ko ti aranžira pjesme, ko ti tekst radi? Za sada, za pjesmu još jednom je aranžman napisao Aleksandar Valenčić, isto kao i glazbu, a tekst Robert Pilipić iz Rijeke, ista ekipa, sve isto, osim što je glazbu napisao za pjesmu sa Splita, Andrej Babić. To je novo. Ostala ekipa cijela ista. Trenutno što tačno nam je, dragi naši gosti, cijela postava je ono tu s tobom, jel tako je, znači i Andrej je ovdje. Mhm. Da. On je nažalost ovoga... Iza vrata. Iza vrata, on nije htio doći, dragi gledatelji, ovdje, da ga jednostavno ne vide, jer je inače poželjen ono, među ženama, kao čemu žene padaju u nesvijest. Da, da. Kad ga vide, da, i ti ga moraš spašavati. A moram, šta ću. Što je dosta velik... A šta ću? Jer to je sad ovako rijetkost, ono, da imamo baš takve skladatelje, naprimjer takve aranžere i to. I tu je još tobom i još netko. I moja pozdraviti. Prijateljica je tu sa mnom, Iva. Aha, a Iva, dobro, znači hoćemo pozdraviti onda Ivu. Iva. Evo Iva, nismo u studiju Iva, ali evo blizu smo, pa te pozdravljamo odmah. I ovoga, i sad ovako bi mogli reći. Da li bi ti sad mogla najaviti svoju pjesmu, to bi te molio da budeš malo Vatka Pokos, ono, kao voditeljice, sad ti najavljaš svoju pjesmu. Pa ja bih rado najavila svoju pjesmu, ali ja nemam te sposobnosti voditelja kod ti, recimo. Ja ću samo reći evo da će sada se odvrtiti moj spot sa ovo godišnje Dore još jedno. Hvala što si bila kod nas. Hvala tebi. Pozdrav. Bog. Bog. Opet mi trebaš i tako svaka krene noć. Bez sna i bez mira i bez zagrljaja tvog. Još sama luta i svoje sjeće. Nešto me prati, bojim se. Još će jednom zemlja oko sunca, još će jednom noć zamijenit dan, još će jednom I'm
sam spomen tvoga imena. Kojeg treba.